Kuleri. Kulturna raznolikost, baština, manifestacije, izložbe, promocije. Podupiremo sve oblike umjetnosti u našim kulerima. Kulturni mozaik na Laganini FM. Kuleri. Dragi naši slušatelji, u studiju Laganini Požege pozdravljam plesnu pedagoginju Ilijanu Lončar, koja je draga gošća naše današnje emisije. Ilijana, dobar dan, dobro nam došla. Dobar dan i zahvaljujem na pozivu. Evo, na samim smo početcima 2021. godine, pa ovo nekako uobičajeno doba da rezimiramo ovu prošlu godinu, godinu koja je onako stvarno donijela jako puno izazova, pogotovo evo vama plesačima. Da, ne samo puno izazova, puno i neizvjesnosti koja se nažalost evo produljuje i ušla nam je ta neizvjesnost i dalje u 2021. godinu, ali kada se ipak osvrnemo na 2020. koja je po puno toga bila izuzetno neobična, možemo reći da smo ostvarili ipak većinu svojih planova. Neki su naravno pomaknuti na ovu 2021. godinu i nadam se da će se uspjeti odraditi u odgođenim terminima. 2020. je zapravo počela sve po pesu, što bi se reklo, dakle sve po planu, i skroz do lockdowna smo radili sve kako smo i planirali. Održana je 14. zimska produkcija u kazalištu pod nazivom Maštajmo zajedno, i evo, ko bi rekao da je zapravo ta produkcija obilježila i cijelu 2020. godinu. Dakle, koreografije koje su tada bile izvedene zapravo su se izvodile u svim mogućim oblicima, pa čak i online, kroz cijelu 2020. godinu, jer sve što smo kasnije i uspjeli nakon lockdowna pripremati nije se uspjelo realizirati u lipnju kao godišnja produkcija. Tako da smo sve te koreografije napravljene krajem siječnja 2020. kao što sam rekla izvodili i unutar Požege, ali i izvan Požege. Uspjeli smo odraditi i dio naših gostovanja koliko se uspjelo i smjelo planiranih za 2020. godinu, što u Zagrebu, što u Šibeniku. Dosta toga se zapravo odradilo vezano uz organizaciju gostujućih plesnih pedagoga u Požegi. Dakle, naše plesne radionice vođene eminentnim imenima suvremenog plesa su nam dolazili u grad, tako da smo tri radionice održali koje su bile lijepo posjećene u onolikom broju koliko je bilo dozvoljeno. Tu nam je bila Lucija Romanova, zatim Marta Krešić i Aleksandra Mišić, tako da taj dio projekata koji smo planirali smo i održali. Osobno sam vodila dosta radionica u Požegi, neke su bile i odgođene, čak i neodrađene, nadam se u 2021. da ćemo to nadoknaditi, a u Šibeniku u sklopu Šibenskog plesnog festivala u ljetnoj varijanti, iako je bila već COVID situacija dosta se zahuktala, odnosno bilo je puno ograničavajućih faktora, održala sam radionicu kreativnog plesa za djecu iz područja Šibenika. Dosta toga ovako sad kad se nabraja ipak uspjelo se održati u 2020. godini, unatoč tome što ste evo morali onako stvarno stopirati vaš rad zbog COVID situacije. Da, čak i projekt Svi na plesnu predstavu, koji obuhvaća gostovanja profesionalnih plesnih predstava, sa puno odgađanja, što zbog samoizolacija umjetnika, čak i zbog moje osobne jedne samoizolacije sa svojim plesačima, pomicali smo termine, ali odradili smo sve osim jedne predstave. Predstava za djecu Patka smrti Tulipan, koja se 19. prosinca trebala održati kao posljednja u nizu, ipak je prebačena za 2021. godinu, jer se Hrvatsko narodno kazalište u Varaždinu i svi djelatnici našli su se u zapravo svojevrsnom lockdownu zbog samoizolacija djelatnika. Tako da smo uspjeli ugostiti i Misli u boji, predstavu za djecu, i Roller Coaster, predstavu za odrasle u kazalištu sa dozvoljenih 37 sjedećih, dakle, mjesta u kazalištu koja su bila dozvoljena. Popunili smo to i eto, sezonu smo ipak završili sa jednom izvedbom u živo, što je to jako lijepo. Kontakit smo odradili još u onom vremenu nakon prvog otvaranja u svibnju i lipnju. I evo, sretni smo da smo veći dio ipak uspjeli odraditi gostujućih predstava.
I na sreću vaše koreografije su bile snimane, tako da ste mogli evo priključiti se brojnim plesačima koji su odlučili svoje manifestacije ipak održati na jedan poseban način, onako malo neuobičajen, ali ipak evo online, ono što volimo reći, nekako se sve preselilo u taj virtualni svijet. Da, čak smo tijekom 2020. dakle u tri navrata imali priliku sudjelovati što na produkcijama, što na festivalima ili susretima online. Sreća je ta bila eto da smo, prvo smo imali jedan dio snimljen još sa 14. zimske produkcije, a nakon toga smo prema uputama Hrvatskog sabora kulture, koji je odlučio svoj 31. susret plesnih ansambala Hrvatske održati po prvi puta u online varijanti. Zaista je bilo eto zanimljivo snimati pod profesionalnim uvjetima u Gradskom kazalištu Požega, iako smo se već tada nosili sa samoizolacijama i izmjenama koreografija. Međutim, uspjeli smo, tri koreografije smo predložili stručnom povjerenstvu, sve tri su prošle u susret i onda smo ih snimili dakle u kazalištu. I evo, nedavno je stigao baš evo prije par dana i stručni osvrt na sve koreografije, tako da evo, svih kojih zanima, objavila sam te stručne osvrte na Facebook stranicama Plesne radionice, mogu pročitati, doista je lijepo prisjetiti se malo i ovako verbalizirati kroz osvrt stručnog povjerenstva što smo mi to zapravo napravili, koja je bila ideja, na koji način su djeca interpretirala plesači te koreografije i evo pohvaljujem ih jer ih je i stručno povjerenstvo pohvalilo, doista smo se lijepo predstavili. U mjesecu prosincu mi smo ovdje na radiju vas itekako hvalili, naime vi ste zajedno sa vašom kćerkom odlučili darovati apsolutno sve koji su željeli uz vas besplatno vježbati. Mi smo to zvali onako besplatni blagdanski sati. Bilo je onako po skupinama i za djecu, ali i za odrasle. Da, cijeli prosinac zapravo posvetili smo upravo tom malom našem projektiću darivanja u blagdansko vrijeme. Nazvali smo ga Let's Move on Zoom. Upravo tako općenito, jer doista su se kretala i djeca od 3 godine do odraslih u sklopu zapravo treninga i vježbanja žena koje inače pohađaju pilates i aerobik. Da, odaziv je bio jako lijep, zadovoljna sam, iako mi je žao da sva djeca nisu imala priliku sudjelovati. Dobivala sam povratne informacije zbog kojih mi je onda upravo i žao, jer doista nisu sva djeca u mogućnosti biti nekako, imati dovoljno prostora u sobi. To ih je dosta patilo, jer znaju kao, odnosno mislili su unaprijed da će trebati puno prostora. Naravno da sam ja sate prilagodila i sve te koreografice koje smo radili u malom prostoru, ali teško je nekad da budu onako na miru, da mogu sudjelovati i pratiti sat, ipak je to puno je ukućana i treba se i organizirati. Za mlađu djecu roditelji trebaju osposobiti Zoom platformu, tako da mi je bilo žao eto da nisu baš svi sudjelovali, ali upravo je i to razlog zašto sam htjela darivati te sate, jer doista uvjeti su različiti i moji osobni, nisam vodila sate iz dvorane, u koji plaćam najam, tako da smo ono radili iz svoje dnevne sobe, što mislim da su to eto uvjeti koji nisu profesionalni, pa onda sam željela da se ipak si pokrenemo, da se vidimo, prije svega da se družimo, da ne izgubimo kontakt, jer doista mi nedostaju djeca i mladi i žene i svi koji vježbaju i plešu, i mislim da je to bilo eto, ako je nešto pozitivno u tome, bilo je da se ipak vidimo i da radimo jedni s drugima i dalje i onako iščekujući jedva povratak u dvoranu. Osim tih sati nisu stale, nakon blagdanskog darivanja, bilo je darivanje i u mjesecu, u siječnju, ono, meni se to posebno svidjelo, vježbe istezanja. Evo, svi oni koji vježbaju nekako istezanje uvijek zanemaruju, a istezanje je zapravo vrlo bitno i prije početka vježbanja i na kraju vježbanja, tako da ste ponovno osmislili sate, doslovno za sve dobne skupine. Ja sam onda to kroz eter nekako naglašavala, pogotovo mi koji puno svijedimo. Ljudi, iskoristite tu priliku, evo, u stručno vođstvo imate prilike vježbati istupljivati. Da, nakon dakle tog prosinca kada smo puno plesali i zapravo smo u prosincu u to predblagdansko vrijeme, ideja je bila napraviti 10 koreografija na blagdansku tematiku, božićnu, zimsku. Za sve one koji nisu vidjeli naše koreografije, iskoristila bih priliku reći da smo postavili te koreografije na YouTube kanal Ilijana Lončar, tako da možete pogledati sve što smo pripremali. Zanimljivo je da su te koreografije nastale
unutar, dakle, 30 minuta uvježbavanja. Mislim, to je eto bio izazov i doista je lijepo bilo vidjeti tu moć zapravo tehnologije, da mi tako brzo uspijemo ipak napraviti jednu koreograficu suvislu na određenu tematiku. I evo, sve smo postavili na YouTube kanal, pa slobodno pogledajte. Za sjećanje, evo, ušli smo zapravo u taj dio kada sam htjela omogućiti svim uzrastima da vježbaju, i onda razmišljajući o tome u koji segment zapravo da uđemo i načina vježbanja, odlučila sam se za istezanje, dakle za strečenje. Ono što je zapravo bit svakog sata i što kažete i prije i poslije, pravilno znati izvoditi vježbe istezanja, i to rekla bih osnovne vježbe istezanja koje znamo i sa satova tjelesne i zdravstvene kulture u školama gdje smo prvo učili, pa onda kasnije uz treninge na različitim sportovima ili rekreativnim sadržajima. Evo, drago mi je da je odaziv isto bio lijep, i ono što je bilo zanimljivo u tome je da smo na ekranu, dakle, vidjeli i dijete od 3 godine, pa sve do gospođa koje inače rekreativno vježbaju. Pa je bilo, i ukućani su čak vježbali, dakle i mame i tate, i doista je bilo lijepo to vidjeti. Ja znam, evo, to su sad sve bili besplatni sati, to je zapravo vaš dar, neću samo reći našim Požežanima, već svima onima koji su jednostavno prate možda vaše društvene mreže i odlučili su se uključiti. Onemogućeni ste zbog COVID-a, dakle, vama je zapravo ulazak u dvoranu ono što se kaže sredstvo rada. Međutim, jednog dana u biografiji ovo će biti jedna lijepa crtica iz povijesti. Za vrijeme COVID situacije umjetnička organizacija Plesna radionica Ilijane Lončar uspjela je napraviti to, to i to. Pa naravno, mi moramo život prihvatiti i sve što nam on donosi. Dobro i loše. I dobro i loše. Naravno da smo svi izuzetno i opterećeni i mislima smo sa svim kolegama. Zbanije, osobno puno svojih kolegica koji se inače plesnih pedagoga i studija s kojima smo se i kroz plesokaz i kroz školovanje i družili i znamo se. U kontaktu smo, dogovorili smo pomoć. Ja sam se osobno odlučila svojim kolegicama s kojima sam jako dobra dogovoriti se da onaj tren, nažalost, stanovi i kuće su im doista razrušeni, i dogovorile smo se da ćemo onaj tren kada se bude omogućilo novo useljenje, dakle kad se prvo riješi na nivou države sve što se treba, da ćemo naravno sudjelovati ja kao moja obitelj i osobno u nabavci upravo svega onoga što im je uništeno, a što je zapravo osnovne stvari za ulazak u eto, novu budućnost. Tako da jedva zapravo čekam taj trenutak kad će se to njima dogoditi, da će imati krov nad glavom i da će krenuti sređivati unutrašnjost svoga stana. Poziv, evo, da se uključe, ja vjerujem, i brojni naši sugrađani ćete objaviti, naravno, putem vaših službenih stranica. Dakle, pozvat ćemo da prate i Facebook stranicu umjetničke organizacije Plesne radionice Ilijane Lončar, YouTube kanal, da vidimo što je tamo sve lijepoga zabilježeno. Evo, Ilijana, ja sam, kad sam bila na nekakvim starijim plesokazima, znala onako biti, jao, zašto ovo nije snimljeno, vaše koreografije su fantastične. Tako da ovaj COVID nas je malo osvijestio koliko je zapravo i dobro nekakve stvari zabilježiti, jer ono što se snimi ipak ostaje za sva vremena. Da, sad ste me malo podsjetili muka o ovom jubilarnom koji nam treba slijediti, 20. Božićni plesokaz, koji je doista bio prvo planiran još prošlih godina kao nešto veliko, nešto lijepo. Međutim, neće moći biti, i ono kako za sada izgledaju, ja još uvijek čekam i nisam se odlučila u kojoj varijanti ide plesokaz. Naravno da smo sve bliže odluci da će biti online, međutim i da se odlučimo da ide online, nažalost kolege ne mogu snimiti svoje koreografije kad nisu u svojim dvoranama, moraju obnoviti sve ono što su do prosinca i radili, kao i sama sa svojom djecom, tako da malo čekamo uopće trenutak kada će nam dozvoliti da se vratimo u dvorane, i onda ću objaviti poziv i uvjete prijava. I evo, ja mislim da će ići u online varijanti 90%, iako još uvijek želim da dio ide u živo. Jedan barem mali dio, da stvarno idemo u živo jedan dio, a jedan dio online, da to nekako ipak, jer to su izvedbene umjetnosti koje traže barem mrvičak kontakta međusobnog. Naravno, publika, sumnjam, već duže vremena neće moći ići u svom punom kapacitetu u gledalište, ali barem nešto. A onda ćemo publiku putem online platformi eto čak i proširiti. Ima tu pozitivnih stvari da puno više ljudi zainteresiranih može gledati program festivala putem virtualnih kanala.
Da, evo, internet je fascinantan, ovo sad nema veze s plesom, ali mene recimo fasciniralo, Pakračani su odlučili grah manifestaciju staviti online i onda su shvatili da su ljudi kukali iz raznih zemalja svijeta i to je bila zapravo jedna super promocija, jer kad bude Slavonski Banovac i Grah Fest uživo, mnogobrojni ljudi koji su po prvi put čuli za tu manifestaciju uključili su se doći će uživo i posjetiti. Tako da ono, svako zlo za neko dobro, evo, malo je gruba izreka, ali ima toga. Evo, mi smo prošle godine otprilike ovo doba snimala emisiju, to tako radimo već godinama. Na današnji dan. Da, i onda smo govorile planove za 2020. Evo, sad smo čuli planovi za 2021. Malo ih je ovako nezgodno za reći, ali ipak, evo, oni vaši tradicionalni projekti, to su projekti koji se nastavljaju i sad samo će biti riječ na koji način će se zapravo i realizirati. Da, svi planovi i programi pisani krajem 2020. za javne natječaje u kulturi i grada Požege i Požeško-slavonske županije i Ministarstva kulture su predani. Dakle, naravno da se temelje na kontinuitetu svih 20 godina djelovanja umjetničke organizacije. Sigurna sam da će se nekako sve odraditi i napraviti. Kao što sam rekla, bitno je samo dobiti zeleno svjetlo uopće početka rada da bi se odlučili u koju varijantu i epidemiološki i organizacijski se upustiti. Naša zimska produkcija 15. koja je evo sad već krajem siječnja treba biti, i trebala je biti 30. siječnja. Nadam se da će, vidjet ćemo kako će biti, ali znate što je najteže? Najteže je što su djeca sad imala pauzu od više od mjesec dana. Mi ponovo moramo proces vratiti unazad, moramo obnoviti opet koreografije koje su već po drugi puta bile skoro gotove i skoro izvedene. Tako da se taj proces vraća, da se djeca prilagode ponovno disciplini rada, uopće prisjetiti se svega što smo do sad napravili. Kreativnost u pokretu, to nam je bila nit vodilja kao naziv cjelokupne prošle sezone, ali očito će se produžiti i kroz ovu sezonu, tako da tu našu zimsku produkciju se nadamo da ćemo u zimskim uvjetima odraditi. Ako ne, opet se zelimo dalje u proljeće i ljeto. Plesokaz, 20. Požeški plesokaz bi trebao započeti 26. veljače. Osmišljen je u 5 dana ove puta, jer tako sam mislila zbog malog broja publike i uopće izvođača koji bi bili dozvoljeni u ono vrijeme dok se pisao program, je tako bilo. E sad, kako će biti, da li ćemo ga morati pomaknuti za nešto kasnije, morat ćemo još malo pričekati. Projekt Sina plesnu predstavu osmislio je novi program od 5 naslova profesionalnih plesnih predstava u svojih 10 izvedbi. Trebalo je sve započeti kroz Požeški plesokaz, ja se nadam i da hoće. Tu isto čekamo još rezultate natječaja javnih potreba kulturi Ministarstva kulture. Radionice koje smo planirali za 2021. godinu obuhvatili smo kroz naziv Požeški plesni kreatori. Zapravo je osmišljeno 10 gostujućih plesnih radionica i po prvi puta sam taj projekt također prijavila Ministarstvu kulture. Do ovog trenutka sve su se radionice financirale vlastitim sredstvima, a mislim da evo nakon 20 godina kontinuiranog rada imali smo reference prijaviti to i na Ministarstvo kulture. Pa evo, čekamo i nadamo se da će projekt zaživiti i sa te strane. Imamo tih nekoliko odgođenih predstava, odnosno predstavu Patka smrti Tulipan, koju čim se bude moglo u kazalište, mi ćemo je odraditi. Jer to su predstave koje su već plaćene, trebale su baš ono biti izvedene, sve je bilo pripremljeno, ugovor potpisan, tako da je samo ostalo zapravo realizirati u odgođenoj varijanti. Evo, sjetim se kad smo najavljivali tu predstavu, to je zapravo vrlo edukativna predstava, tako da ćemo nekako apelirati kad doznamo vrijeme emitiranja, evo, da što više roditelja i djece ipak dođe na tu predstavu. Jedan poseban način, evo, naučit ćemo ono što je u životu neizbježno, a to je naravno, evo, smrt. Ilijana, 20 godina, kad sve te mjere popuste, to bi trebao biti jedan veliki party negdje na otvorenom, da vam svi imaju prilike čestitati, da se to onako proslavi na jedan onako
plesni način. Da, imali smo sreću u 2020. kad je točno i bila ta sezona 20. da smo u Šibeniku doista odradili jedan svečani dio koliko god se moglo glede epidemioloških mjera, a to je da smo napravili veliku izložbu od 100 fotografija u njihovoj knjižnici. Fotografija Mladena Božičkovića koji već godinama prati rad umjetničke organizacije u velikim formatima u prekrasnoj velebnoj knjižnici na Poljani, novo uređenoj Poljani u Šibeniku, i to je doista, doista bio melem za dušu i nama koji evo dugo radimo i samom Mladenu velika čast da može izložiti prekrasne fotografije. Mi smo dio te izložbe bili izložili krajem 2019. u Velikoj Gorici u Pučkom otvorenom učilištu, a požiška premijera nikako da dođe na red, odnosno taman kada smo dogovorili termine u Gradskom muzeju, bio je lockdown, dakle dogovoreni termin je bio unutar travnja kada je sve bilo zatvoreno, nismo mogli održati. Onda smo nakon toga se trebala naša novo uređena knjižnica gradska otvoriti, dogovoreno je s ravnateljicom da ćemo izložbu napraviti u tom novom velikom prostoru jer su doista slike i zauzimaju i puno mjesta. Još uvijek se svečano nije otvorila i službeno knjižnica, pa čekamo i taj trenutak i mislim da će eto u 2021. valjda biti mogućnost i da naši Požežani vide tu veliku izložbu. Ili daj Bože dugog toplog ljeta pa na sred Trga Svete Terezije izložba i onako ples u sredini. Pa da, mi smo u Šibeniku zapravo tako imali i vani i unutra jer nije veliki broj ljudi smio ući u knjižnicu, tako da je bilo izuzetno lijepo. Na samoj Poljani smo postavili panoe sa slikama i ljudi su hodali, obilazili, gledali, tako da postoji naravno i ta mogućnost. Onda ćemo mi sa dobrim željama zaključiti ovu današnju emisiju i pozvati naše slušatelje da obavezno prate vašu Facebook stranicu, tamo će na vrijeme biti informirani kad se što događa, što je možda evo besplatno poput ovih radionica, kad će pokrenuti se plesači, ponovno vratiti u svoju dvoranu i sve ostale informacije. Da, evo zahvaljujem na pozivu. Doista sad kada zapravo ne radimo, ne mogu reći niti punim kapacitetom, niti polu kapaciteta, stalno nešto planiramo, zapravo sve je u glavi. Puno vam hvala što ste me pozvali da malo se nekako osjetim živom u smislu eto, nastavka informiranja javnosti o onome što se planira. Nažalost, evo sve je samo u planovima i nadam se da ćemo ih krenuti realizirati. Ilijana, hvala puno. Hvala vama. I to bi bilo sve u našoj današnjoj emisiji. Današnju emisiju možete preslušati putem našeg YouTube kanala Laganini FM Požega. Emisiju je vodila Danijela Oroz, a naša draga sugovornica je naravno bila plesna pedagoginja Ilijana Lončar. Kuleri, kulturni mozaik na Laganini FM. Emisija je sufinancirana sredstvima Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija.